Pun vam je kurac vrijeđanja od strane intelektualno superiornih. Glupane. Dosta vam je da budete predmet ismijavanja društvenih mreža. Mi imamo ono što vama treba. Drevni pravaci Himena iz Stalingrada su u svojim visokotehnološkim laboratorijima tisućljećima čuvali tajnu lijeka protiv idiotluka. Na vašu sreću i sreću ostalih intelektualno hendikepiranih, ta tajna je od sada dostupna svima koji si mogu priuštiti da troše pare na lijekove za koje treba dati puno para. U suradnji sa tvrtkom Flash Gordon iz Graškograda, lijek je u Hrvatskoj dostupan samo u obliku infuzije koja sadrži esenciju mrvenih štrumfova i starter za piliće, te aromu flambiranog mobilnog interneta uz prstohvat socijalne koli. Kako bi vam pokazali djelotvornost našeg proizvoda, naš proizvod smo testirali na sasvim običnim idiotima. Ovo nisu uvježbani idioti, ovo su sasvim slučajni prolaznici kojima nismo platili uopće. Dobar dan. Ne nalazimo se u ulici Magica Johnsona, kao što ste prvi mah pomislili. Nalazimo se u nekoj drugoj ulici, koju nismo vidjeli još tabla koja je. Evo i novoga. Imamo jedan danas prilog divan. Dobar dan. Dobar dan. Kako se osjećate? Onako, malo glupo, ali poljoprivreda me muči, tako to. Jeste li vi slučajni prolaznik? Da, svakako. Molim vas, hoćete li doći na... Nemam vremena. Ajde, molim vas, samo vidite jednu stvar, evo se pokazat ćemo vam. A čemu je riječ? Ej, halo! Ispričavam se. Samo opušteno. Da li ste voljni probati naš proizvod? Vaš proizvod? Ne, naš proizvod. Vaš proizvod, mislite? Ma ne, naš proizvod. Naš proizvod je razvijen u Kikindi za potrebe idiota kao što ste vi. Mali, evo, pomozi pokazati kako radi naš proizvod. Ovo su bolje vene. Ma desne su bolje. Da pump. Pumpaj, mali, pumpaj. Ohaj. Pumpaj jače. Pumpaj ti za ovu plaću. Ej. Aha, vaš proizvod se zove naš proizvod. Zaista djeluje. Evo dolazi sljedeći prolaznik, nadamo se slučajni. Evo ga, stiže. Dođite malo, molim vas. Ja. Dobar dan. Da li ste vi slučajni prolaznik? Ja sam prolaznik, ali ne slučajno, idem u trgovinu oko centra za piliće Radazin. A ne, to onda... Mogu ja, šta treba sam? Ne, treba nam jedan slučajni, a ne ovaj namjerni prolaznik, ništa. Poljoprivreda i to. Treba ćete vi mene još? Ajde, vozi tamo. To nama naša... Ajde, crta. Treba sa špiskuca. Vozi. Dobar dan. Može samo jedno pitanje. Da li ste vi slučajni prolaznik? Naravno, slučajno prolazim ovdje već 20 minuta. Evo. Odlično. Treba ćete vi mene. Ajde, bježi tamo. Bježi tamo. Vrš. Biste li bili voljni probati naš proizvod? Naravno, i to protiv idiotluka. Naravno, čuli ste se to. Pa već prolazim tu slučajno, već 20 minuta pa sam malo primijetio. Da, kao slučajni prolaznik, naravno. Da, a samo ako možete malo požuriti, mora stići na magazin i znate, Red Carpet. Nema problema, ovo će trajati kraće nego pjevačka karijera Ave Karabatić. Pa da. Mali, uključi ga, molim te, pa da vidimo kako to funkcionira na njemu. Pumpaj, mali. Još pumpaj. Deri, to. Pumpaj, mali, pumpaj. Još pumpaj. Još. Jače. Još to pumpaj. Dosta. Ovo. I? Kako se sad osjećate? Jednako kao malo prije. Ne bi baš rekao. Imamo par pitanja za vas, evo i za naše gledatelje. Sad ću vam postaviti nekoliko pitanja. Da li je to u redu, da li se slažete s tim? Jeste spremni? Kupa ulašti cigar. Vozi, crta. Ajde. Žurite li još na In magazin? Uopće nemam se više potrebe za tim idiotskim sadržajem.
svaka čast. Zaista djeluje, ja vam kažem, zaista djeluje ovaj proizvod. Naš proizvod. Naš proizvod može biti vaš za samo 2 polovna ampera struje, a ako naručite odmah, dobit ćete i malo korištenog Mateja Barišića, talentiranog nogometaša i glumca iz Vranovaca. Oslobodite se svog unutarnjeg idiota, uložite u svoju budućnost. Naš proizvod.